Hvala vam lijepo gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, državni tajniče sa suradnicama, zastupnice i zastupnici. Izmjene i dopune Zakona o biogorivima za prijevoz predlažu se kako bi se zakonodavni okvir Republike Hrvatske uskladio sa izmjenama zakonodavnog okvira Europske unije koji je nastao donošenjem direktive o upotrebi obnovljivih izvora energije. Tom direktivom se uspostavlja zajednički pravni okvir za promicanje korištenja obnovljive energije u prijevozu na način da se svakoj državi članici propisuje da minimalni udio obnovljive energije u konačnoj potrošnji energije u sektoru prometa bude 14% do 2030. godine, što moramo priznati da je poprilično ambiciozan cilj. Tako je nužno da države članice daju okvirnu putanju povećanja obnovljivih izvora u prometu do 2030. godine, te da odrede obavezu za distributere, opskrbljivače benzinskim i dizelskim gorivima u skladu sa tom okvirnom putanjom, a kako bi se pratilo ostvarenje ciljeva. Možda da smo imali te obaveze ranije, ne bi se dogodilo da se tvornice za proizvodnju biogoriva u Hrvatskoj ugase. Kao glavni problem se nameće to što nisu postale kazne za neumješavanje biogoriva. U 2019. godini na tržište je stavljeno ukupno 5,28% biogoriva, od potrebnih 7,85%. Prema onom što smo mi utvrdili u Nacionalnom akcijskom planu za obnovljivu energiju do 2020. godine. Obzirom da mi ne proizvodimo biogoriva, to znači da ih uvozimo, a meni se čini da bi ipak bolje rješenje bilo da neobrađene, a obradive poljoprivredne površine stavimo u funkciju proizvodnje sirovine za proizvodnju energije iz biomase kako bi ostvarili nacionalne i europske ciljeve u korištenju obnovljivih izvora energije. U Hrvatskoj imamo 39 postrojenja elektrana na biomasu, ukupne instalirane snage 86.169 kW i 41 postrojenje elektrana na bioplin, ukupne instalirane snage 45.922 kW. Važno je iz ove pozicije sagledati što je potrebno napraviti kako bi na pametan način koristili resurse koje imamo na raspolaganju, a tu bih predložila prije svega izradu karte obnovljivih izvora energije, jer nam je to preduvjet da bi ostvarili ambiciozne ciljeve u korištenju obnovljivih izvora energije. Naravno da smatram kako je budućnost u prometu u električnoj energiji, međutim, ta se tranzicija ne može dogoditi preko noći, posebice zato što tehnologija pohrane električne energije još uvijek nije u dovoljnoj mjeri dostupna niti u Hrvatskoj, ali niti u drugim državama članicama istočne Europe. Svaki automobil na tekuće gorivo proizveden danas u Europi vozit će se najmanje 6 godina u zapadnim državama članicama, pa onda još 10 godina u istočnim državama članicama. Ta vozila koristit će naftne derivate. Neke države članice razmišljaju o zabrani motora sa unutarnjim sagorijevanjem 2040. godine, što znači da ćemo fosilna goriva trebati još barem 40 godina. Zato je važno da šansu damo svim vrstama obnovljivih izvora energije, a ne samo nekima. Poseban naglasak smatram važnim staviti na obnovljive izvore energije koji nastaju u poljoprivredi i šumarstvu i koji su važan doprinos evropskoj klimatskoj energetskoj politici. U doba kriza u poljoprivredi sinergija ovih dviju politika osigurava primjerene ciljeve proizvoda te rezervira dostatnu količinu hrane u slučaju sve učestalijih prirodnih nepogoda i značajnih gubitaka ljetine. Cilj nam treba biti postizanje samodostatnosti u proizvodnji proteina za hranu za životinje i smanjenje uvoza soje te očuvanje postojećih radnih mjesta i otvaranje novih radnih mjesta posebice u ruralnim sredinama. No, Europa je i dalje deficitarna u proizvodnji proteina za hranu za životinje. Danas ovisimo o uvozu. Nemamo jasnu strategiju za razliku od primjerice Kine, koja je postala najveći svjetski uvoznik soje, razvila strategiju za sigurnost opskrbe i ozbiljno može ugroziti evropsku opskrbu proteinima. Postavlja se pitanje zašto je Europa prvi izvoznik pšenice u svijetu, dok je na drugom mjestu uvoznik soje. Jesu li usjevi mahunarki svojevrsna siročad među usjevima u Europskoj uniji? Nekada je proizvodnja proteinskih biljaka bila velika, sada je pala u Europskoj uniji jer nije dovoljno atraktivna.
Europske potpore za soju ukinute su 1992. godine, a još je veći problem što soja iz uvoza ima bescarinski tretman i smatram da to treba promijeniti. Hvala lijepo.